Evo za koju minutu obratit će nam se naš predsjednički kandidat Ivan Vilibor Sinčić i jedna pjesma Dobrodošlice, može. Dobro nam došel, prijatelj, na skromni žizić dan. Vidimo da je prijatelj nam pravi, to cijela Hrvatska zna. Živi zid, navek prvi, za pravicu život dal, sve do zadnje. Dobro, nisu da želim, da ja uđelim našeg predsjedničkog kandidata Ivana Vilibora Sinčića. Dobar dan, dobro jutro, dragi ljudi. Želim vam prije svega zahvaliti na ovom dočeku. Ne dočekuju me često s pjesmama, ali znam da vi imate najbolje pjevače i pjesnike ovdje u Sisku. Evo, kao što smo najavili, došli smo ovdje posjetiti ovaj grad, nisam bio neko vrijeme. Želim prije svega zahvaliti ljudima koji su kroz 12 dana ovdje skupljali potpise, koji su po svim vremenskim uvjetima obavili sjajan posao koji su napravili nemoguće i zbog kojih sada jedna nova, mlada, slobodna Hrvatska ima priliku, ima svog kandidata. Na putu ovamo iz Zagreba, kroz Veliku Goricu, kroz Lekenik, do Siska, kao i svaki put kada putujem tim putem, vidim zapuštena polja, vidim ljude koji se iseljavaju, koji prodaju svoje kuće, koji prodaju svoju djedovinu. Kažu mi, Sisak mrtav grad, Sisak nema života, sve tamo iza Gorice, pusto, napušteno, a dolje prema Bosni još i gore. I nažalost tako je. Naša Hrvatska umire. Ne. Naša Hrvatska ne umire. Našu Hrvatsku ubijaju. Našu Hrvatsku ubijaju loše ideje, korumpirani političari, korumpirani javni dužnosnici. I ja kažem zajedno s vama da je dosta toga, da je sada vrijeme da počnemo razmišljati na drugačiji način, da odbacimo sve ono staro. Sad je naša prilika. Upravo sada. Sad je vrijeme da se odluči u sudbini Hrvatske. Ili ćemo ići prema dolje, sa još više blokada, sa još više deložacija, sa još više ovrha, sa još više bankarske pljačke, tajkunske pljačke itd. Ili ćemo podvući crtu, izravnati račune sa svima njima, uzdignuti se, osloboditi se, ostvariti se i napokon stvoriti od ove zemlje ono što je od uvijek trebala biti. Znam da je stanje u Sisku jako teško. Zadnji put sam bio ovdje zbog jedne deložacije u naselju Željezare. Nakon propasti Željezare, zapravo svim tim ljudima tamo prijeti jedna masovna deložacija jer su išli u kupnju tih stanova. Prihoda nema, nema posla, ljudi odlaze iz grada i to nije samo Sisak, moj Karlovac još gore. Ako idete kroz centar Karlovca, svaki drugi lokal piše Dudi gore, prodaje se, unajmljuje se, što god hoćete. Radi samo gradska uprava i ne znam, tu i tamo neka tvornica što je još ostala, proizvodnja oružja i tako dalje. Ali to je ništa u odnosu na ono što je nekad bio moj grad. Prema Slavoniji, još gore, sva ova manja naselja i sela prema istoku, to je genocid. To je strahota. I dosta je toga, nemamo više što čekati. Zato pozivam sve da podupru mlade ideje, slobodne ljude, jer ovo je naša prilika. Hvala vam.